Franjevački muzej Jajce nalazi se u Franjevačkom samostanu Svetog Luke. Od 1905. godine Franjevci su dio svoje kuće, svoga samostana dali upravo za muzej. Od tada pa evo do danas Franjevci čuvaju veliko blago Jajačkog kraja. Uspjeli smo napraviti jednu novu postavku, jednu modernu sliku muzeja koji je izašao izvan okvira Bosne i Hercegovine, gdje smo pokušali pratiti evropske i svjetske trendove. U Franjevačkom muzeju Jajce možete pogledati vrijednu etnološku zbirku u kojoj smo pokušali spriječiti priču Jajčana i Hrvata katolika, pravoslavaca Srba, Bošnjaka muslimana, kroz fotografije, ali i materijal koji smo imali dostupan u samom muzeju. Ono što je zanimljivo jeste da uz sve te stvari koje su vezane za njihov svakodnevni život, njihovo odjevanje i tako dalje, prikazali smo i graditeljstvo našega kraja, Jajačkog kraja, u nekim planinskim vrletima gdje smo pokušali prikazati ono što danas naše mlade generacije nemaju mogućnost nigdje vidjeti. Kada uđemo u arheološku zbirku, svakako smo pokušali ispričati priču cijele povijesti našega grada. S tim u vezi najvrijedniji svakako eksponat jeste mač tipa Mošunj koji je 2014. godine pronađen sasvim slučajno, prilikom određenih radova na obroncima planine Ranče, nedaleko od Jajca, što predstavlja jedan od najzanimljivijih eksponata u samoj arheološkoj zbirci iz razloga što je taj mač još uvijek u jako dobrom stanju, a star je oko 3000 godina. Arheološka zbirka posjeduje i vrijedne eksponate iz antičkog perioda koji se odnose prije svega na religijski život sadašnjih stanovnika općine Jajce, ali i na graditeljstvo te pismenost stanovništva na našem području. Zemlji ostaci posljednjeg bosanskog kralja nalaze se u Franjevačkom muzeju u Jajcu. Stjepan Tomašević došao je na vlast 1461. a 1463. doživio je kobni trenutak, odnosno pogubljen je od osmanskih vlasti. Ćiro Truhelka je pronašao te ostatke 1888. i od tada ostaci se nalaze u Franjevačkom samostanu u Jajcu. U okviru Franjevačkog muzeja Jajce nalazi se i skromna sakralna zbirka, što je karakteristika svih franjevačkih muzeja u Bosni i Hercegovini. S tim u vezi prikazali smo povijest Franjevaca na ovome prostoru, kao i povijest samog mjesta na kojem se trenutno nalazi, samostana i crkve. U sklopu postavke svakako najvrijedniji za istaknuti za sve građane naše države Bosne i Hercegovine jeste da se nalaze reprinti, kopije Hrvojevog misala i Hvalovog zbornika. Dvije knjige koje su sačuvane još iz srednjega vijeka, a dao ih je izraditi Hrvoje Vukčić Hrvatinović.